dobrodošli u naš dragi Split, ponovo. Sada, kad kažemo ponovo, evo, 2002. godine. Olivia ne pija. 2002. godine, godine na... E sad, kako bi on to drago piva, ja se počinjam sladom. I gledam vrijeme, 2 sata 2 minute. A u jednoj sladičarnici je dole kuna 10, u drugih 8 kuna. To su 2 kristove kune. To je velika razlika. To je kvadrat kruha. A da ne kažem da obala hrvatskog preporoda je bila prvo mjesto. Dakle, optika kako znam još krenila normalno. Po nasljedstvu moga oca koji je tada imao optiku, koja nije bila njegov poslovni prostor, nego je vraćeno po volji i događaju Božjem, vlasnik imao svoje vrijeme. Znači, primio sam, izgradio, doradio i doživio što sam doživio. Sad idemo dalje. Split zove. Muško, žensko, čudne stvari, kud ide ovaj svijet. A ja bi se uz ovaj lipi splitski sladoled složio sa mojim prijateljom Donaldom Trumpom kojemu sam sufinancirao kampanju. Kao hrvatski republikanac uložio sam najviše od svih koji su uložili u njega. Znate li kako? Znate li što znači prikazana misa svetom Duji za čišćenje korijena obitelji Trump? Jedan brak, drugi brak, treći brak. Nema veze. Bitna su djeca, živa djeca na ovoj planeti. A njega su nazvali katastrofom zato što je odbio potpisati neki sporazum. A ja tu ne vidim da se ništa na bolje mijenja. Vidim samo da raznorazni političari i politički moćnici putuju diljem svijeta na račun svojih država. I da od toga jako dobro žive. To je bit istine. I zato vidim slučajno, ovim događajem, pozivam Donalda Trumpa, kao hrvatski republikanac, kao član. Nećete vjerovati. Jedna, druga, treća stranka, četvrti simpatizer. I svi su me svojevremeno u datom trenutku napustili, nisu slušali poticaje. Osim normalno mog prijatelja kapetana, koji je u datom trenutku povijesti došao da odradimo zadatak do kraja. Jer Split ima dodatak. Split raste. Budi se grad, budi se Hrvatska. Ljudi nemaju volje za politikom, ali dolazi jedan ključni trenutak u Splitu, koga će Split odabrati? Željka Keruma ili Oparu? Da li će se oparit sa Oparom ili će se oparit sa Željkom, ne znam. Sam Bog zna. Ali ovi sa... Čujem glas, neki stranci kažu ovdje nešto sa, ali ovi mi, evo, nastavljamo u kratku današnju putopaznu reportažu sa dolaskom iz Međugorja, gdje smo na vrijeme, sukladno kanonskom pravu, obavijestili i odgovornog župnika Međugorske župe i odgovornog biskupa da se ne igraju sa milijardu svećenika sveopće crkve, da se ne igraju sa zdravljem duša i tijela vjernika katolika. Milijardu vjernika. Podijeljeno društvo, a jasni su znakovi koji upozoravaju na trijumf Majke Božje u Međugorju. Neću puno gospi. Znam da me ova kapa štiti od jakog sunca, trenutno smo u Ladovini. Ja ću, skužajte malo se osvježiti, jednim dobrim sledolom iz
jedan novi prilog ovome gradu i mojoj lijepoj Hrvatskoj. Mir s vama. Amine Patre, Filio, Spiritus Sancto.